Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u prvoj bujici ovoga tjedna. U našem studiju zadovoljstvo mi je pozdraviti gospođu Zoricu Gregorić, predsjednicu Udruge Zagrebačkih dragovoljaca branitelja Vukovara. Gospođo Gregorić, dobra vam večer. Dobar večer. S nama je i zamjenik predsjednika Nacionalnog sindikata policije MUP-a RH, gospodin Dario Žepina. On prvi puta gostuje u našoj emisiji. Gospodine Žepina, dobra vam večer. Dobrodošli. Volio bih da je neka bolja tema, da je nešto drugo posrijedi, ali eto, nažalost, kad gledatelji čuju o čemu je riječ, takva vam je premijera što možete. Hvala što ste došli. Teška premijera. Teška premijera. Na početku emisije pozdravljam naše drage Hrvate u Frankfurtu. Vidjeli smo se u subotu na Ričićkoj večeri. Bilo je sjajno, pjevao je Miroslav Škoro. Pozdravljam i našeg frata Tomislava u Offenbachu i sve njegove župljane. Bili smo na jednoj svetoj misi. Žao nam je da u Hrvatskoj ima sve manje takvih svetih misa, jer sve više mladih ljudi iz Herceg Bosne, iz Hrvatske, odlazi u Njemačku. Kaže čovjek da mu dnevno 50 ljudi kuca na vrata. Zaista nešto nad čim se trebamo zamisliti. A trebamo se zamisliti nad našom večerašnjom temu koju sam najavio još u petak. Odmah na početku moram reći da smo željeli ugostiti predsjednika Nacionalnog sindikata policije MUP-a RH. Međutim, zaprijetili su mu otkazom ukoliko dođe u bujicu i ukoliko bude razgovarao na našu večerašnju temu. Napominjem da ni u vrijeme zloglasnog ministra Ostoje Rankovića Nikola Kajčić nije imao prijetnje zbog dolaska u bujicu. A o čemu je riječ? Ekskluzivno, dragi gledatelji, da znate što se radi u našoj domovini. U srijedu 31. siječnja 2018. godine u prostorijama Državnog odvjetništva Republike Hrvatske održan je radni sastanak na kojem su između ostaloga sudjelovali ravnatelj policije gospodin Nikola Milina, načelnik sektora krim policije gospodin Ante Gudelj, načelnik policijske uprave Vukovarsko-srijemske gospodin Fabijan Kapular, predstavnici Središnje obavještajne agencije i glavni državni odvjetnik Dinko Cvitan zajedno sa svojim suradnicima. E, u ovome zadnjemu je najveći problem. Naime, Dinko Cvitan je protivno volji čelnika Ministarstva unutarnjih poslova od njih zatražio da se, vjerovali ili ne, sa slučaja Ovčara makne glavni istražitelj Nikola Kajčić. Zašto? Pogledajte u našem uvodnom prilogu. U sjeni najavljenog posjeta srbijanskog predsjednika Vučića Zagrebu, državno odvjetništvo MUP i sam vrh hrvatske politike potresa jedan od do sada najvećih skandala. Glavni državni odvjetnik Dinko Cvitan na tajnom sastanku u Zagrebu u srijedu 31. siječnja od vrha MUP-a zatražio je micanje sa slučaja Ovčara glavnog istražitelja Nikole Kajkića, koji je ujedno i predsjednik Nacionalnog sindikata policije MUP-a RH. Znam da gospodin Kajkić radi odličan posao, zapravo posao koji nitko, od, nažalost, od osnutka Republike Hrvatske od 1991. nije po pitanju Ovčare načeo onako kako je on načeo. Stoga mi je teško i povjerovati da je bilo tko se uopće pomislio ovakvu priču pokrenuti. Sam Kajkić za bujicu nije htio komentirati nevjerojatan potez glavnog državnog odvjetnika, ali je zato redakcija došla u posjed pisma koje je Kajkić poslao premijeru Andreju Plenkoviću. Zašto vam se obraćam? Iz razloga što je dana 31. siječnja 2018. godine u prostorima DORH-a održan radni sastanak na kojem je sudjelovao ravnatelj policije gospodin Nikola Milina, načelnik sektora krim policije gospodin Ante Gudelj, načelnik policijske uprave Vukovarsko-srijemske gospodin Fabijan Kapular, predstavnik SOA te Dinko Cvitan sa suradnicima. Tema je bila Ovčara, na moje inzistiranje preko ministra Tome Medveda i pomoćnika, kako bi se predmet ozbiljnije shvatio, a što je očito Dinku Cvitanu palo teško ili se uvrijedio, te je nastavno tome na predmetnom sastanku od ravnatelja policije inzistirao da se mene, Nikolu Kajkić, makne sa predmeta, da se predmet dodijeli nekim novim ljudima i da se odmah iskopaju sve grobnice, vjerojatno kako bi na tuđem trudu i muci skupio određene bodove.
ne razmišljajući kao profesionalac da ukoliko se počne s kopanjem, da će svi počinitelji u tom trenutku napustiti Republiku Hrvatsku, budući će tada shvatiti da su otkriveni. Iz pouzdanih izvora u Osječkom županijskom državnom odvjetništvu Bujica je uspjela doznati da je Kajkić maknut sa slučaja Ovčara zato što je pripremao uhićenja visokih dužnosnika SDSS-a, stranke Milorada Pupovca. Među osumnjičenima za strašan ratni zločin na Ovčari navodno su i jedan Pupovčev dožupan te jedan od potpredsjednika SDSS-a. Mi tvrdimo već godinama da je znači pravosuđe opstruira procesuiranje ratnih zločina. Ovo je samo još jedan dokaz tome. Čovjek koji puno radi na tome, koji istražuje, koji želi iznijeti tu istinu i što je se događalo na Ovčari i onim danima kada je pad grada bio, vidite i sami da izgleda smeta svima i mora da ga se makne, tako da me apsolutno to ne čudi. Na predmetu Ovčara gotovo ništa se nije radilo punih 25 godina. Slučaj je ponovo aktualiziran tek nakon što je kaznenu prijavu DORH-u podnijela Zorica Gregurić, predsjednica Zagrebačke udruge dragovoljaca branitelja Vukovara. Nikola Kajkić i njegov tim predmet su preuzeli početkom 2017. godine. Izražavam svoje mišljenje i uvjerenost zapravo da su svi relevantni čimbenici u hrvatskom pravosuđu za to da najkvalitetniji ljudi poput gospodina Kajkića zapravo nastave predano raditi ovaj posao kom su posvijetili ogroman dio svog života. Prema pouzdanim informacijama Bujice, do sada je zbog sumnje u teške ratne zločine u policijsku upravu Vukovarsko-Srijemsku priveden više stotina građana, uglavnom srpske nacionalnosti iz Vukovara i okolnih sela, uključujući Negoslavce, Trpinju i Borovo selo. Vjerojatno bi se morali nekakvi moćnici iz SDSS-a dotaknuti, a to ne odgovara hrvatskoj politici. Stvar se počela komplicirati kada je Nikola Kajkić na obavijesne razgovore pozvao i nekoliko visokih dužnosnika Pupovčeve stranke. Oni su se odmah žalili Miloradu Pupovcu, koji je intervenirao kod glavnog državnog odvjetnika Dinka Cvitana. Hrvatski novinari dobijaju direktive iz Beograda, njihov šef je iz Beograda došao, pa vjerujem da i direktive za DORH dolaze sa nekih sličnih strana. Nacionalni sindikat policije o svom je trošku snimio i dokumentarni film Ovčara neispričana priča, a na premijeri u Vukovaru bila je cijela hrvatska vlada, predvođena premijerom Plenkovićem i predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović. Dobri poznavatelji ratne situacije u Vukovaru ocijenili su da film prilično vjerno prikazuje udruženi zločinački poduhvat samog vrha JNA i Beograda prilikom organiziranja i provedbe teškog ratnog zločina na Ovčari. Jasno mi je da je Srbija nezainteresirana za tu cijelu priču, ali zašto u Hrvatskoj se događa to da ne branimo onu istinu koja je bila i da jednostavno hrvatskoj javnosti konačno damo imena ljudi koji su odgovorni za taj zločin, a mi znamo da dosta tih ljudi i živi danas u Hrvatskoj i isto tako nikako ne smijemo pristati ni politički da se krivci s one strane u Srbiji izvuku za taj zločin, a u svojoj knjizi sam naveo barem 15 imena od najvišeg vrha pa prema niže. Nikola Kajkić u više navrata odlazi u Srbiju gdje je razgovarao čak i sa izravnim počiniteljima zločina na Ovčari. Dvojica predstavnika Hrvatskog državnog odvjetništva također su svojedobno otišla na razgovor s jednim od zločinaca koji je htio postati pokajnik i koji je teretio sam vrh JNA i Srbije za organiziranje zločina. Međutim, predstavnici DORH-a nakon povratka iz Beograda nikada mu se više nisu javili. Jednostavno, naše institucije do sada su pokazali jednu tromost, ali evo, nažalost, kada imamo nekakve bitne stvari koje smo saznali, koje smo doznali, institucije ponovo pokušavaju omesti taj slučaj, jer evo, upravo sam saznao da moj prijatelj koji radi na tom slučaju i na neki način njemu je ta moja knjiga i bila poticaj da se počne baviti ozbiljnije cijelom tom temom, da je vjerojatno danas ili sutra da će biti isključen sa tog slučaja. Ispada da DORH zapravo želi zataškati činjenicu da su zločin na Ovčari naredili vrh JNA i srpska politika, te se cijela krivnja nastoji svaliti na grupu pijanih četnika. Iste rezultate dao je i montirani proces za Ovčaru na Beogradskom specijalnom sudu za ratne zločine.
U svojoj knjizi sam detaljno opisao kolika je farsa Beogradski proces, samo sa jednom jedinom svrhom, da zaštiti stvarne nalogodavce tog zločina, da zaštiti njihov i vojni i tadašnji politički vrh. Zločin je svaljen na nekoliko, ajmo reći, 20-ak ljudi. Mi smo sada nakon svih istraživanja doznali i to da mnogi ljudi od tih 20-ak, iako su bili neprijateljski vojnici, u određenom trenutku se i našli na Ovčari, nemaju direktno veze sa izvršenjem zločina. Na kraju ispada da je, uvijek moramo govoriti o 270-ak ljudi jer se manipulira sa brojem 200, da je preko 270 ljudi na kraju ubilo nekih 5 ljudi. Nije nikakva tajna da je Cvitanov mandat na čelu DORH-a ozbiljno ugrožen i da su mnogi u HDZ-u nezadovoljni njegovim radom. Micanjem Kajkića sa slučaja Ovčara nastoji se dodvoriti Miloradu Pupovcu. Ukoliko od uhićenja zaštiti zločince iz redova SDSS-a, upravo bi Pupovac kod Plenkovića mogao zatražiti ostanak Dinka Cvitana na mjestu glavnog državnog odvjetnika. Obično dajemo prvo riječ damama, ali ja ću ovaj puta napraviti uz ispriku jednu digresiju, odnosno na to pravilo, pa ću pitati odmah gospodina Žepinu, je li točno da su zabranili Nikoli Kajkiću dolazak u emisiju? Ja sam ga naime zvao. Obično voli doći, otvoren je za javnost, hrabar je. Međutim, činjenica je da je imao vrlo vjerojatno nekakve prijetnje kad nije uspio doći u emisiju. Pa gledajte, Nikola Kajkić je do sad puno puta se žrtvovao i sebe osobno i svoju obitelj i cijelu tu priču. Međutim, ovaj puta smo donijeli zaključak da je bolje da se ne pojave u ovoj emisiji uz nekakve inpute sa strane iz prostog razloga što smo spremni učiniti sve da ovaj slučaj Ovčara na kojem radi Kajkić Nikola ne bude doveden i marginaliziran na način da Kajkić Nikola radi samo promociju, da radi promociju sindikata ili ne znam čega. Kajkić Nikola je otvorenog srca u ovoj cijeloj priči. Znači, ja kao njegov zamjenik, znači, involviran sam samo ovaj dio, znači, sindikata, sindikalnog dijela. Znači, mi smo hodali po Srbiji, ali kao, ne kao policijski službenici, jer ja to više ni nisam, ja sam u mirovini. I isto tako kao Nikola, koji je policijski službenik, hodali smo po Srbiji u potrazi za istinom, za saznanjima. I mi smo došli do tih saznanja. Ta saznanja smo uobiličili u obliku dokumentarnog filma Ovčara neispričana priča. Samo jedna sitnica. Ovčara neispričana priča od strane čelnika državnog odvjetništva je ocjenjena kao lakrdija. Ko vam je to rekao? Ko je za film Ovčara neispričana priča? Evo, vidjeli smo i u uvodnom prilogu, podsjetili smo se, mi smo to pratili. Tamo je bio cijeli državni vrh. Premijer Plenković, ministar Krstičević, gotovo svi ministri, predsjednica Republike. I zar vam je netko iz DORH-a rekao da je to lakrdija? Zamislite vi, znači premijer Andrej Plenković, predsjednica, daju punu potporu filmu. Vidjeli ste sad u vašem prilogu je vidljivo da su bili na promociji toga filma i da vam se nekakav zamjenik državnog odvjetnika, pa sam državni odvjetnik, usude reći da je film lakrdija. Čekajte, decidirano, to vam je rekao tko? Pa ja sa imenima u ovom trenutku neću ići. Ima razlog. Ako kažete, glavni državni odvjetnik samo je jedan. Da, pa recimo, evo, i glavni državni odvjetnik smatra naš film lakrdijom. Evo, reći ću. Sjajno. Pa mogo je to reći premijeru kad bude reizvan. Ali on je to i rekao premijeru. Možda ne direktno, ali indirektno. Jer ako je premijer podržao film, što je... Vidjeli smo premijera na premijeru. Što smo vidjeli u konačnici. I na kraju krajeva osobno sam razgovarao sa premijerom i prije i poslije toga filma. Znači, čovjek je bio oduševljen. Isto tako kao i većina njegovih ministara koji su došli s njim, pa i sama predsjednica. I onda ono što je možda važnije, po ocjenama izravnih sudionika u pokolju na Ovčari s kojima ste razgovarali, što oni kažu za film? To je nešto što sam vam htio upravo iznijeti. Vi imate, neću ga sad imenovati, jer opet kažem, nisam... Ne želimo ugroziti ništa. Okay. Znači, pokazao sam prije vama mail, vidjeli ste mail čovjeka s kojim sam cijelo vrijeme u nekakvom dopisivanju. Čovjeka koji želi reći sve. Čovjeka kojeg bi mi mogli teretiti za jako puno ubojstava na samoj Ovčari. Vidjeli ste u mailu gdje on govori... Ja to ćemo kasnije vidjeti. Da, ali to je vrlo bitno, vjerodostojnog toga svjedoka. Taj svjedok je rekao da je film autentičan i da nam fale neka imena, ali imena fale s razlogom. Znači, imena fale s razlogom, a razlog je kazneni progon počinitelja.
To je ono što gospodin Kajkić i Nikola radi kao glavni istražitelj na slučaju Ovčara. A što radi DORH, gospođo Gregurić? Vi ste prijavu kaznenu u ime svoje udruge podnijeli, ako se ne varam, 24. studenog 2016. godine. Prije toga, prije nego što krenemo na prijavu, ajmo odmah u glavu. Stječe se dojam da je i Nikola Kajkić i cijeli tim policijskih službenika, vrhunskih profesionalaca iz policijske uprave Vukovarsko-srijemske na obavijesne razgovore doveo cijeli niz osoba, ukupno gotovo 300, od njih najviše naravno onih srpske nacionalnosti. I moje informacije iz državnog odvjetništva, a novinar smije skrivati svoje informacije i ne treba reći izvore, govore da je među ispitanima temeljem svjedočenja drugih građana srpske nacionalnosti, dakle jedni su druge prokazali, o imenima nećemo da ne ugrozimo istragu, bilo i visokih dužnosnika Pupovčevog SDSS-a, između ostaloga jedan potpredsjednik stranke, jedan dožupan. Bilo je i nekih viđenijih Srba izvan te političke stranke. Što se dogodilo? Oni su odmah otišli u Zagreb, žalili su se Pupovcu, a sve ostalo ste vidjeli u prilogu. Pupovac je vrlo vjerojatno pritisnuo Cvitana. Cvitan je prepoznao saveznika kod svog reizbora i Ovčara se ide zataškavati na način da se miče čovjek koji sve vodi. To je skandal kakav Hrvatska još nije imala. Je li moguće da Cvitan zbog svog reizbora zapravo žrtvuje otkrivanje zločinaca sa Ovčare? Sve je moguće. Naime, ono što je prethodilo zapravo kaznenoj prijavi koju je znači naša udruga u okviru koordinacije udruga branitelja, hrvatskih branitelja stradalnika iz Domovinskog rata predala 24.11.2016. godine. Mi smo postavili ponajprije pitanje Hrvatskom saboru tko su oni koji su, dakle, tko su osobe koje su odgovorne za to da se predmet Ovčara ustupi srbijanskom sudu. Jer znamo kako se cijeli postupak, dakle, što se dogodilo i da su na kraju za 200 žrtava koje su identificirane da se dobilo 116, ukupno 116 godina zatvora. Dakle, za okrutna ubojstva nisu dobili niti jednu godinu zatvora. Manje od godinu zatvora su kažnjeni. To je nedopustivo. Najprije, ponajprije oni koji su uopće ustupili predmet srbijanskom sudu. Sam dakle, dopis je proslijeđen od gospodina Petrova Dinku Cvitanu početkom 2017. godine. I tada koordinacija, odnosno ja dobivam odgovor od zamjenika glavnog državnog odvjetnika koji kaže, evo sada ću pročitati. Kojeg zamjenika? Dakle, gospodin se zove Darko Klir. Gdje između ostalog stoji ovako. Kada je ratni zločin počinjen na području Republike Hrvatske, vođenje kaznenog postupka u Republici Srbiji nije zapreka za vođenje kaznenog postupka i u Republici Hrvatskoj. Pa se takvi kazneni postupci u Republici Hrvatskoj i pokreću i vode. Ali, ovo je dakle jako važno, budući da je većina počinitelja tih ratnih zločina nedostupna pravosudnim tijelima Republike Hrvatske, percepcija je da, odnosno ne poduzimaju se dovoljno u procesuiranju ratnih zločina. Pa ja sad pitam gospodina Dinka Cvitana koji je odgovoran. Dakle, mi imamo instituciju koja se mora baviti podizanjem optužnica, istražnim radnjama, a potom i podizanjem optužnica. Zašto koordinacija, zašto braniteljske udruge moraju podizati kaznene prijave protiv koljača na Ovčari? Zašto to ne radi državno odvjetništvo? Posao državnog odvjetništva. A znate, čujte, državno odvjetništvo se bavi onda, ne znam,
političkim namještaljkama, poslovnim ljudima, uglednim sportskim djelatnicima. Oni se bave time što je rekao ili nije rekao Luka Modrić, to zanima Cvitana, i onda tu uzme 20-ak agenata koji prate ljude dan i noć, ali ih ne zanima gdje su ratni zločinci. Mala digresija. Da, digresija na ova imena o kojima Zorica priča. Kako smo došli do tih imena? Znači, do tog trenutka za zločin na Ovčari se vodi NN počinitelji. Znači, nemamo imena i prezimena. Mi u ovom slučaju, naše spoznaje koje smo dobili, znači, hodajući po Srbiji, razgovarajući sa raznim svjedocima, dolazimo do imena. Mi u tom trenutku imamo imena. Ali kada imamo? Mi imamo 25 godina nakon počinjenog zločina, mi imamo imena. Koliko imena imate? U ovom slučaju smo imali 56 imena. A u Beogradu ih je osuđeno 5. Je li, Žepina, recite, je li taj slučaj, kao što kaže Vilim Karlović, koji će biti u srijedu gost u Bujici, jer ovu priču nećemo pustiti, je li zapravo taj proces farsa koja je bila glavni cilj zaštititi vrh JNA i vrh srpske države. Ispada zaista da je 5 pijanih četnika napravilo pokolj na 270 ljudi. Koristit ću se sad riječnikom državnog odvjetništva, lakrdija. To je lakrdija. Znači, to vam je bilo bacanje loptice Specijalni sud za ratne zločine, Vrhovni sud, nazad, procesuralne pogreške. Ti ljudi i ti osuđeni još uvijek hodaju po sebi. Znači, oni nisu na izdržaju. Ajmo reći, ti 5 pijanih ili 13 ili 17, koliko ih je već osuđeno, oni još uvijek hodaju slobodni. Čak u petak na Batajnici, evo prema ekskluzivnim informacijama, Bujice da kažem, u petak na Batajnici, dragi gledatelji, u 18 sati, to je 9. veljače, pazite ovo, Šljivančanin Mrkšić, Radić, Ljuba Stojanović i ostali organiziraju humanitarnu večeru za ove koji su osuđeni i koji trebaju ići u srbijanski zatvor na dosluženje kazne. Večeru, donatorsku večeru gdje će se skupljati financijska sredstva, znači za ove koji su kao osuđeni i koji bi, ako ja dobro znam, sad u petak trebali se javiti na izdržavanje zatvorske kazne. Međutim, ima jedna vrlo bitna stavka tu. Dragoljub Todorović, znači on je bio jedan od odvjetnika, on je preminuo u 2015. godini, od jednoga od osumnjičenih u toj farsi. I on je, mi smo razgovarali s njim, imali smo priliku razgovarati s njim, gdje je čovjek nama iskazao više puta da je sudac na tom sudu za specijalnom sudu za ratne zločine. Kada bi se uvodio neki novi svjedok, kada bi neko u svom svjedočanstvu govorio, spomenuo neko novo ime, sudac je imao taster s kojim je isključivao zvuk, znači javnost, jer suđenje bi trebalo biti kao javno, nije mogla čuti imena. Kada god bi se spomenuli nekakvi oficiri ili vojska, takozvani JNA, znači momentalno, u nijednom zapisniku, a bilo ih je hrpu, ne spominje se JNA. Znači, sve se želi prebaciti na nekoliko belih orlova zapravo ili koga već. Politika cijele priče je zaštititi tadašnju Jugoslaviju, odnosno tadašnju JNA, upletenost JNA u tu cijelu priču. Je li moguće da takva politika ima saveznike u državnom odvjetništvu Republici Hrvatskoj? Ali apsolutno. Pa koji zaključak i vaš sad nakon toliko godina? Pogledajte, sad smo, malte ne, ajmo reći, ja ne znam točan tijek istrage, jer ja nisam policijski službenik. Istrage su tajne. Gospodin Kajkić Nikola bi mogao najviše reći o tome. Ali sam gotovo siguran da smo korak do cilja. I sada, pazite, sada trebamo, znači imamo reizbor Dinka Cvitana, koji nam je tu pred vratima, trebamo skupiti nekakve poene. Osobno moje mišljenje je da trebamo napraviti jednu farsicu, kao što je napravljeno u Specijalnom sudu za ratne zločine. Mislite Cvitan, ne vi? Tako, jedno četiri, da, to pričam. 4-5 nekakvih, ajmo mi tu sad nekako iskopati nekakvu grobnicu, mi ćemo tu nešto napraviti, zatvorit ćemo cijelu priču, gotovo. Nemoguće. Vilim Karlović je jako dobro rekao prije ovom vašem prilogu koliko ljudi je bilo implementirano na zločin na Ovčari, ali sve pod okriljem JNA. Svjedoci s kojima mi razgovaramo, kada bi ih državno odvjetništvo uzelo u obzir, ali nema razloga, jer gledajte, cijelo ovoj priči kad smo radili kao čelnici sindikata, pristupili smo klasičnom policijskom metodologijom i drugčije ne znamo. Kada netko ima, gospodine Žepina, možda rođaka na visokoj funkciji u KOS-u u Beogradu, možda ne smije protiv JNA. Pa ne znam, to ste vi rekli, ali vjerojatno... Ne, ja pitam, vjerojatno ne sam rekao tko, nego netko. Gospodina Alakića, koji je u svome iskazivanju, to imamo snimljeno, to se u našem filmu i prikazuje, znači koji govori da smo mi došli na krivu adresu, da mi trebamo tražiti glavnog krivca u Hrvatskoj, jednog velikoga Srbina,
koji štiti interese Srba u Hrvatskoj. Znači, govorite o pukovniku Lakiću Đoroviću. Tako je, koji je bio zamjenik. On je bio bezbednjak JNA. On je bio zamjenik glavnog tužitelja vojnog tužitelja. Tako je. 92. Tako on je prvo upozoren da se makne od Ovčare, znači, pa je potom i umirovljen. Ja sam stekao dojem da je to jedan izrazito pošten i častan čovjek koji je radio svoj posao korektno. Znači, on kad je došao do saznanja da se dogodio zločin na Ovčari, u koji je bila uključena JNA ili pod okriljem JNA, on je pokušao to procesuirati. Znači, kako mu protokoli tadašnje JNA su i nalagali. Međutim, on je prvo bio upozoren, ostavi se toga. Na kraju su ga, kako on kaže, penzionisali. I tu je završila njegova karijera. A on je rekao, dakle, da u Hrvatskoj treba tražiti krivce za Ovčaru. Gospođo Gregurić, vi ste, dakle, nakon toga, što vi mislite o ovoj situaciji? Vi ste i izravna sudionica vukovarskih događaja. Je li tamo glavnu riječ imalo pet pijanih četnika nakon okupacije ili vrh JNA? Dakle, već je opće poznata činjenica da sam ja kao žena, kao dragovoljac, branitelj Vukovara, prošla zapravo i sudjelovala u bitki za Vukovar. Zarobljena sam tamo. Bila sam u bolnici kao dio mobilnih kirurških timova koji su bili poraspoređeni po prvim crtama bojišnica. Konkretno u bolnicu je ušao Šljivančanin, Veselin Šljivančanin, sa popisom gdje je pročitao 10 imena. Tih 10 imena su 10 teških ranjenika koji su na nosilima iznešeni. Kada smo pitali kuda ih nose, gdje ih nose, jer su to teški ranjenici, Šljivančanin je odgovorio da započinje zapravo ukrcavanje u konvoj za Zagreb. Tih 10 imena je kasnije, dakle tih 10 ljudi, je kasnije identificirano na Ovčari. Iskaz koji smo dali nas nekoliko, koji smo tamo bili prisutni i to vidjeli, nikada nije uzeo u obzir niti DORH, niti Haški sud. Tako da apsolutno nema nikakve sumnje da se stvari zapravo pokušavaju zataškavati. Pitanje je samo tko to radi, tko stoji iza toga. Idemo sad vidjeti, dragi gledatelji, dio pisma gospodina Nikole Kajkića premijeru Andreju Plenkoviću. Kajkić između ostaloga u pismu tvrdi: Cvitan je inzistirao da me se makne sa slučaja Ovčara. Obraćam vam se, gospodine Plenkoviću, kao premijeru, čovjeku, Hrvatu koji voli svoju domovinu, da se založite i spriječite ovu samovolju ljudi koji očito ne žele dobro istini, pronalasku nestalih i procesuiranju počinitelja. Za to su imali punih 25-26 godina i ništa nisu učinili. Zašto? Pa tako, između ostaloga, s ciljem opstruiranja, sam Dinko Cvitan mene, Nikolu Kajkić, želi maknuti sa predmeta samo zato što sam ja njega nekoliko puta kao čelnik sindikata prozvao za nerad. Slučaj Lavac, slučaj Mrak Taritaš, slučaj ubojstva curice u Zagrebu kada nisu nasilnika unatoč prijetnjama pritvorili i slično. Što je istina. Međutim, ovo ne može niti smije biti njegova prčija. Ne može on svoj ego stavljati ispred državnih interesa. On na to nema pravo. Nadalje, razlog mojeg micanja navodi i u činjenici da sam išao u Srbiju po dokaze. Pa Dinko Cvitan, umjesto da bude zahvalan činjenici da sam pribavio dokaze, pronašao svjedoke u Srbiji koji su mi otkrili pravu istinu i doveli do grobnih mjesta, Cvitan se meni sveti na način da me želi maknuti, iako se tome protivi cijeli vrh MUP-a. Budući su isti svjesni da će cijeli predmet biti teško privesti bez mojih kontakata sa svjedocima iz Srbije, koji, željeli mi to ili ne, željeli priznati u ovome, imaju interes da se istina otkrije. Što se u konačnici u vidu njihove želje pokazalo istinitim, s obzirom da su nam u ovom trenutku brojni sudionici zločina iz Vukovara i okolice priznali sudjelovanje u ovom zločinu. Gospodine Žepina, često vidimo, imamo slučajeve da MUP odradi pošteno svoj posao, da hrvatski policajci i službenici, dakle, da budu profesionalni, a da onda DORH zataškava. Od slučaja Lalovac, koji navodi Kajkić, preko slučaja Gunja, Mrak, Taritaš, do slučaja one nesretne
djevojke koja je ubijena, gdje su ljudi bili iz neznanja bijesni na policiju, a zapravo je DORH bio taj koji je napravio pogreške. Pa da, gledajte, stvara se, ali ne samo na ovim slučajima o kojima vi pričate, stvara se jedna kriva slika o policiji. Međutim, to je ono jedan dio neznanja običnih ljudi. Gdje završava policijski posao, gdje počinje odvjetnički, odnosno državnog odvjetništva posao. I onda tu vam državno odvjetništvo šuti, policija se baš tu nešto posebno ne brani i policija ispada uvijek dežurni krivac. A u 95% slučajeva je državno odvjetništvo to koje donosi nekakve zaključke. Gledajte, KZ i ZKP su sveto slovo po kojem oni trebaju raditi. Međutim, oni iščitavaju često na recimo dva gotovo ista slučajeva, primjenjuju se drugčija pravila. Znači, imamo slučaj Lalovac i slučaj u Požegi, Tomašević, dakle, gdje ovdje su postojali konkretni materijalni dokazi. Ja osuđujem svako nasilje, bez obzira iz koje stranke dolazilo, posebno ako je na ženama. Već sam rekao, po iranski ruku bi mu odsjekao ako digne na ženu. Ali nije mi jasno, znači, kako Tončika Lalovac ima, mala je digresija odnosno na temu, fotografije zlostavljanja, snimku zlostavljanja i Lalovac, zahvaljujući Ostoji Rankoviću, i dalje slobodan i bez procesa, a s druge strane u Požegi vidimo nešto sasvim drugo, bez materijalnih dokaza. A evo i u slučaju Lalovac, policija je opet odradila profesionalno svoj posao, procesuirala cijelu priču, podigla optužni predlog. Međutim, ovo pitanje, ja ne znam odgovor na njega, nakon 25 godina provedenih kao policijski službenik, kao policijski časnik, ne mogu vam odgovoriti. Znači, odgovor na ovo pitanje valjda samo zna Dinko Cvitan ili neko od njegovih zamjenika koji je radio na slučaju Lalovac. Gospođo Gregurić, kako komentirate činjenicu da gospodin koji vodi slučaj Ovčara u Županijskom državnom odvjetništvu u Osijeku, Miroslav Kraljević, prema pouzdanim informacijama, čovjek je 1994. godine došao iz Srbije u Hrvatsku. I čovjek, dakle, je zadužen za slučaj Ovčara. Pa dakle, reći ću vam samo još jednu stvar. Ako se sjećate branitelja koji su pokušali zaštititi zapravo ustavno-pravni poredak Republike Hrvatske, koji su kršili određene institucije postavljajući one ploče ćirilične, većini nas je suđeno i sudile su osobe koje su, dakle, tijekom Domovinskog rata bile u SAO Krajini, a onda su odjedanputa promijenile stranu ili isto tako žive u Srbiji, pa iz Srbije dolaze u Vukovar na općinski sud i tako dalje i tako dalje. Dakle, to je nešto što se mora riješiti. Mirna reintegracija nije dala učinke i polučila učinke koje je trebalo. Dok se hrvatske branitelje koji štite ustavno-pravni poredak osuđuje, do tad se bombaše u Vukovaru srpske nacionalnosti pušta doma kao da se ništa nije dogodilo. Jel? Želim samo još nešto naglasiti. Naime, trebao je, dakle, ovo nije jedini slučaj, ovo je veliki skandal i vrlo ozbiljan slučaj. Međutim, mi smo imali slučaj Havc u kojem smo tražili kao koordinacija sastanak sa gospodinom Dinkom Cvitanom, gdje je meni usmeno bilo rečeno možemo svi, ali ne i Nikola Kajkić. Ja sam na to rekla da ne dolazi u obzir. Ako ne možemo svi, onda neće niko. Tako da zašto se oni boje Kajkića? Pa očito zato što dobro radi svoj posao. Nikola Kajkić je pošten čovjek. Nikola Kajkić je dragovoljac, i to maloljetni dragovoljac Domovinskog rata. Nikola Kajkić je vrlo obrazovana osoba. Dakle, on je diplomirani pravnik, kriminalist i ekonomist. Takvih ljudi koji vole svoju domovinu, koji rade svoj posao sa srcem, stručno i kvalitetno, naravno da su zapreka i da su, dakle, naravno da se boje takvih ljudi. Gospodine Žepina, kažu mi ljudi koji se razumiju u policijsku struku da kod neke istrage je zapravo vrlo bitno tko je vodi i da kad se makne čovjek, da u onim nekakvim prikupljenim dokazima, materijalne prirode, snimkama i svemu ostalome, dokumentima, da je to 20% istrage, a da je 80% ono što čovjek ima u glavi, nekakav plan, nešto što misli da treba napraviti kako bi se slučaj uspješno priveo kraju. Što nam o tome možete reći?
primjenjujući eto taj nekakav zaključak, to neko pravilo na slučaj Ovčara i istražitelja koji je vodio slučaj Ovčara kojeg se sad želi maknuti. A gledajte, stvar je vrlo jednostavna. Ne bih htio da me hrvatska javnost krivo shvati i da to bude nešto tendenciozno. Nema Kajkić Nikole na ovom slučaju, nema ni slučaja Ovčara. Vrlo jednostavno. Ali to sad nije zato što ja štitim svoga prijatelja Kajkićnika, nego ja pričam iz pozicije struke. Kome je to u interesu? Gledajte, pa zaključak se navodi cijelo vrijeme, nas vodi na ista vrata. Mi cijelo vrijeme, znači imamo, znači kratka kronologija, naša izbivanja po Srbiji, hodanja oko onako. Mi u nijednom trenutku, mi smo imali obvezu izvještavati neke službe, izvještavati što se dešava. Mi u nijednom trenutku nismo dobili suport. Mi smo dobili podmetanja, zatvaranje svih mogućih vrata, laži, obmane. Od koga? Od tih inih službi koje bi nam trebale pomagati u toj cijeloj priči. Pa tu se čak ste sami sve financirali. Apsolutno. Gledajte, to sad financiranje. Znači, mi ne bih htio, jer ljudi se pitaju, Nacionalni sindikat policije je jedna stvar. Mi smo kao njegovi čelnici, mi jednu kunu, jednu lipu toga novca sindikata nismo utrošili. Jer taj novac sindikata je predviđen statutom našim takav kakav je. Znači, zahvaljujući dobrim ljudima, ovdje moram istaknuti Josipa Klema i Udrugu specijalne policije. Znači, Josip Klem i Udruga specijalne policije su od prvog dana bili naš suport. Ono što je nama trebala biti država, ono što je trebala reći država, ovo što je rekao Nikola, da taj Dinko Cvitan kaže, ma bravo, super, došli smo do nepobitnih materijalnih dokaza. Jer gledajte, ovo su neposredni. On nije da je neko rekla, kazala sistem, pa mi to nećemo sutra moći u nekakvom sudskom postupku iskoristiti. Ali država, to je Pupovac. Što vi kažete na tezu da zapravo se sve ovo događa kako bi Pupovac bio potpora Cvitanu za izbor, za reizbor? Možete li mi to komentirati? Mogu, ali gledajte, vrlo bitna stvar. Ja osobno ne mrzim nikoga. Nisam, na kraju kraju moji roditelji me nisu na tome učili. Ali taj Pupovac ne čini dobro srpskom narodu na ovaj način. Jer dogod mi ne razriješimo ove zločine, a pazite, imamo sad zločince koji su spremni pokajati se, svjedočiti, odslužiti i kazne koje im se odrede. A blokira politika da bi zaštitila par svojih nekakvih ljudi koji su samo u tom vrhu. Znači, žrtvuju cijelu jedan narod, jednu naciju, jer suživota, a možemo mi demagogiju prodavati, suživota u našoj najistočnijoj županiji nema dogod svaki zločin ne dobije svoje ime i prezime. Dajte da sad vidimo još jedan prilog. Sad ćete vidjeti, dragi gledatelji, nešto zaista ekskluzivno. Iako je sve ovo do sad bilo nešto što na drugim televizijama ne možete vidjeti ni čuti, vidjet ćete jedan mail iz Srbije gdje pokajnik koji priznaje da je ubijao na Ovčari, njegovi podaci poznati su redakciji Bujice, moli Državno odvjetništvo Republike Hrvatske za suradnju, međutim Državno odvjetništvo Republike Hrvatske ga odbija, što, da vam kažem, sve ostalo zaključite sami. Između ostaloga, čovjek optužuje i sam vrh Državnog odvjetništva da unutar njega postoje agenti srbijanske službe BIA. Pogledajte mail. Lep pozdrav. Ja sam iz Vukovara. Za vreme rata bio sam zamenik komandanta teritorijalne obrane Vukovar. Meni se trenutačno sudi za ratni zločin u Vukovaru, tačnije za streljanje na Ovčari. Ovim sledom želim da vam rečem da je zločin za koji se sudi meni i još nekoliko ljudi smešan. Pitaćete se zašto? Zato što nije moglo nas nekoliko da počini taj zločin. U tome je sudjelovala većim delom JNA i njeni oficiri, ali ovo nije mesto niti vreme i način da govorim o tome. Želim da me pozovete na moj broj telefona ili na e-mail da se nađemo i da sve ispričam. Tražim da mi se obezbede određeni uveti, ali o tome ćemo više kad se vidimo. Istina je jako bolna i spremite se na nju. Želim da se nađem sa vašim islednicima ili vama tužiteljima i da svedočim u Hrvatskoj. Ovima ništa ne vredi govoriti. Sve montiraju, a verujte mi, imam šta da kažem. Kada ja progovorim, cela država će se okrenuti na opačke. Evo primjera. Kad sam govorio oko transporta zarobljenika na Ovčari kod hangara,
Rekao sam da su dva vojna policajca u belim oprtačima ubacivali zarobljenike u traktorsku prikolicu, a to je sud namjerno izostavio. Pitajte se zašto? Znam i da kod vas ima saradnika službi kod nas, ali mislim da ste puno uređeniji i da je toga manje. Ali svejedno moram vas upozoriti da ovdašnje službe, kad god sam vam poslao e-mail, su došli sa mnom razgovarati. Znači da kod vas u tužiteljstvu ima saradnika sa našim službama. I to visoko u vašem tužiteljstvu. Ali ja ću biti uporan jer nemam druge. Beležim sve kad sam vam slao molbe za saradnju. Bare mi odgovorite da ne želite saradnju. Otvoren sam za sve saradnje. Znam puno, sudjelovao sam u ubijanju na Ovčari, ali ne toliko koliko me se tereti. Ovo vam u zadnjih 8 godina pišem po 4 puta. Sad verujem da ćete odgovoriti. Ponavljam ovog lika, čovjeka, kako ćemo već ga nazvati, iz Srbije. Poznati su u uredništvu. Mi smo namjerno eto, njegov identitet sakrili kako ne bismo ugrozili eventualnu istragu, jer ipak možda nakon ovog ga netko i pozove. Gospodine Žepina, imamo pouzdane informacije da su najmanje dvojica djelatnika Državnog odvjetništva Republike Hrvatske barem u jednom navratu razgovarali sa jednim od osuđenih za Ovčaru u ovom montiranom procesu u Beogradu. Međutim, nikad više nisu mu se javili nakon posjeta Beogradu. Što vi kažete? Gledajte, to je zanimljivo iz te pozicije istražitelja. Odnosno, oni su se pojavili tamo kao predstavnici Državnog odvjetništva. I sad vi imate čovjeka koji vam daje iskaz gdje on priznaje ubijanje, na kraju krajeva i u ovom mailu, iako tu kaže, ali nisam onoliko koliko mi stavljate na teret, u redu, ali priznaje pa da je jedno ubojstvo. I vi se oglušite i odete. Znači, prvo, vi ne radite svoj posao kako treba, dužni ste to. Znači, to su djela koje se gone po službenoj dužnosti. To nije nešto što hoćete ili nećete. Ali, opet vam kažem, vi i mi, svi bi voljeli znati odgovor na to pitanje. Zašto nikad više nisu posjetili dotičnog gospodina? Zašto nikad nisu otišli u tom pravcu? Taj čovjek je spreman sutra doći u Hrvatsku. U Hrvatsku posvjedočiti o svemu. Odgovarati za svoje zločine. Uvjeti koje on spominje su toliko minorni. Oni su smiješni. Ja ih neću sad ovdje iznositi. Znamo kojim uvjetima, koje uvjete traži. To je nešto... Zašto nitko s njim ne razgovara? To bi mi htjeli znati. Gospođo Gregorić, kako vi to komentirate? Ono što sam na početku rekla zapravo. Očito, dakle, mi imamo problem sa jednom institucijom, a to je Državno odvjetništvo. Ovo sada što se tiče Ovčare, u kojem zapravo ja direktno imam, jel, kao predsjednica udruge, ali u ime koordinacije sam podnijela kaznenu prijavu, jel sam i dakle to vrijeme u Vukovaru koje sam provela svjedočila određenim momentima koji itekako trebaju biti predmet istraga. Mi ovdje imamo problem sa Državnim odvjetništvom. U smislu, dakle, ono što, evo, iz osobnog iskustva, u pogledu slučaja Ovčara, u pogledu slučaja Havc, u pogledu slučaja društva redatelja Republike Hrvatske, gdje policija obavi svoj posao, ali onda Državno odvjetništvo stavi ovako šapu i gotovo. Interesantno je da se slično nešto događalo i oko Tovarnika. Što su oni napravili kako bi priveli pravdi ljude koji su počinili zločine u Tovarniku? U principu ista stvar. Dakle, Državno odvjetništvo je doslovno otelo slučaj od policije i evo već 2,5 godine se ništa ne događa po tom pitanju. A policija je napravila fantastični poslov. Gospodin Kajkić je jednim svojim odlaskom preko, kako smo mi to znali, u Srbiju, došao do saznanja, nepobitnih saznanja, ko su počinitelji zločina u Tovarniku.
A s druge strane, ja kako sam često u Vukovaru, dakle razgovaram doista, jer Vukovar je moje srce, jel? Često razgovaram sa ljudima u Vukovaru, dakle osim ovog dijela gdje su ljudi, gdje se priča da su Srbi propjevali pod navodnicima, jel? Dakle, dobila sam saznanja da osobe koje su odgovorne za zločin u Tovarniku uredno dolaze u Hrvatsku po svoje mirovine. Zločinci koji su učinili A čujte, ja sam objavio u emisiji i zato dobio tužbu. Evo, dajte me ponovo tužite. Tužio me na čast mi služi Vojislav Stanimirović, zastupa ga Anto Nobilo. Zbog toga sam dao prostora udovici Hrvata koji je ubijen u Tovarniku, koji je preživio jedno streljanje. Nakon toga je došao kući, teško ranjen. Žena je otišla kod suseda lekara, kako bi oni rekli, po zavoje. Umjesto liječničke pomoći došli su JNA i četnici, odveli su čovjeka, više se nikad nije vratio, nikad ga više nisu našli. I kada je žena za to okrivila Vojislava Stanimirovića, Državno odvjetništvo i sud u Hrvatskoj povjerovali su Stanimiroviću, a ne udovici Hrvata. Ja sam zbog toga što sam njoj dao prostor dobio sudsku tužbu. Komentar, gospodine Žepin. Pa, govorimo o Tovarniku. Da, i to se sad povlači za cijelo vrijeme, ta sprega HDZ-a i SDSS-a. Međutim, ja kao bivši policijski službenik, kao čovjek legalista, jednostavno, u ovom trenutku ja ne želim vjerovati u tu spregu, jer to nije... Vilim Karlović danas u razgovoru telefonskom s njim je rekao jednu stvar koja me se jako dojmila. Rekao je, mi branitelji smo se borili za domovinu. I mi sad imamo domovinu, ali nemamo državu. I to me jako me pogodila ta njegova izjava danas i natjerala me na razmišljanje. Uvodno ono pismo koje je Nikola Kajkić slao premijeru, ja sam gotovo siguran da premijer Plenković ne zna ni 10% od ovoga svega o čemu mi danas pričamo. Naime, ne mogu vjerovati da bi čovjek prije dvije godine došao na naš film, dao nam apsolutnu podršku. Osobno zadužio osobu iz svoje najužeg kruga da bude kontakt, da ako ćemo nešto treba, da ga slobodno kontaktiramo i da te... Ja kontaktiram čovjeka nedugo, odnosno kad smo ušli u probleme pod navodnicima, probleme zvane državno odvjetništvo, kontaktiram tog čovjeka. Taj čovjek vrte me, odnosno on me spaja sa s nekakvim ljudima iz kabineta. Ja dan danas, a to je već prošlo već skoro godinu dana, dan danas ne dolazim do premijera. Nadam se samo da će sad ova bura koja se digla oko cijele priče involvirati samoga premijera, da će se upoznati sa cijelim slučajem. Ja ovim putem pozivam. Mi tražimo samo pola sata, 15 minuta vremena njegovog, da ga informiramo o cijeloj priči. A onda on neka zaključi ko govori istinu, ko obmanjuje. Gledajte, politika je takva kakva je. Koalicije su takve kakve jesu. One se meni osobno mogu svidjeti ili ne. Ja živim u državi. Ali zločin je zločin. Zločin je zločin. Upravo to je poanta cijele priče. Zločin je zločin. Svaki zločin ima i prezime. Sjetimo se samo onih hajki na hrvatske branitelje, na i izmišljene zločine. Brzo smo ih etiketirali, brzo smo ih procesuirali, brzo su dobili možda nezaslužene po meni kazne, ali ljudi služe svoje kazne. Kakva je razlika između Cvitana i Bajića u pristupu slučaju Ovčara? Ko će mi odgovoriti? Apsolutno nikakva. Između ostalog, koordinacija je podnijela kaznenu prijavu i protiv Mladena Bajića zbog zlouporabe položaja i ovlasti. Između ostalog, vezano i uz davanje, dakle, državnih tajni, dokumenata i tako dalje, onima koji nisu državljani Republike Hrvatske. Ja bih još dodao samo tu nadopunio Zoricu da bih rekao da je učenik prerastao učitelja. A učitelj u ovom slučaju je gospodin Bajić, bivši vojni tužitelj, još nekadašnje JNA. Znači, A učenik je gospodin Cvitan. Znači, ja bih rekao da je učenik u ovom slučaju prerastao svoga učitelja, kako ona kaže, stara poslovica. Međutim, ova 2003. godina o kojoj mi pričamo, gdje je prepušten slučaj, znači specijalnom sudu za ratne zločine, još uvijek je misterij. Znači, ni hrvatska javnost nije dobila odgovor na tu cijelu priču. Zašto i kako? Međutim, pazite, prepustiti Ovčaru, je li to veleizdaja? Ali, Velimire, pazite sad... Jesu to grube riječi, teške riječi? Ja sam sebi dao tu slobodu da sam na govornici pred 2000 ljudi na promociji filma u Lisinskom rekao da je to čin veleizdaje. Sa mojim skromnim pravnim iskustvom, ali nakon 25 godina
iskustva policijskoga, ja sam si to dao za pravo. I spreman bio na konsekvence te cijele priče. Međutim, poanta cijele priče je ta da se mi vrtimo cijelo vrijeme u krug, da bi nama svako malo nam nekakve obmane i laži stižu iz državnog odvjetništva. A jedna od njih je bila, ne, nismo mi to dali. Haški sud je, kaže, prepustio taj slučaj, kako molim lijepo, 2003. godine srpski organi, kako ih oni zovu, gonjenja, pokreću istragu za ratni zločin na Ovčari. A pazite ovo, 2007. imamo presudu tek Šljivančaninu i ovima. Znači, Haški sud nije mogao sve da je htio po međunarodnom prepustiti nešto za što oni sude. A 2006. je prvostupanjska upravo tako. U Srbiji donešena. Tako da. Ali ono što je također zanimljivo, ispada sad, idemo lagano ka zaključku emisije, da bivši kadrovi povezani sa bivšim službama, je li to KOS, sudba ili nešto drugo, u ovom slučaju više KOS, u Državnom odvjetništvu Republike Hrvatske, u dogovoru sa Beogradom prepuštaju, dakle, Ovčaru Srbima kako bi oni oprali ruke i rekli nije kriva JNA, nije kriva država Srbija. Je li imam pravo na takav zaključak? Ne, imate, ali mene je sablažnjava jedna druga činjenica. Čak KOS, UDBA i te, to je prošlo svršeno vrijeme. Dobro, KOS nije. Ali to me toliko ne zabrinjava. Je, ali je bacen na margine. Mene zabrinjava više izjava ovoga svjedoka. Ako mi imamo agente BIA, znači Srpske bezbjednosne agencije, sada, to je ono što mene kao hrvatskog građanina jako zabrinjava. Ali kako to da Državno odvjetništvo to nije zanimalo? Evo, čovjek im je napisao da kad god im se javi, da mu pija pokuca na vrata. Ali nije jedini. Nije ih ni ovo zanimalo. Nije jedini. Da. Nije jedini. Ovaj slučaj smo samo čisto da vidim, da možete upoznati javnost, da javnost zna o čemu. Ima više takvih. Ima više pokajnika koji bi htjeli se doći, a koje mi smo... Vi ste bili u Srbiji, doveli ste nam jedan suvenir. Evo sad će to naši snimiti, dečki. O čemu se tu radi? Pa ovo je šljem pripadnika 204. Vukovarske brigade, znači inače dragovoljca, zagrebačkog dragovoljca, Mladena Armstronga zvanog Grof. Ovo smo dobili od četnika, moram se tako izraziti, četnika koji je ubio našeg grofa i uzeo njegov šljem kao suvenir. U tim našim hodanjima po Srbiji došli smo i do toga. Mi smo uzeli taj šljem. Morali smo nešto i mi dati. Što piše na šljemu? Pa gledajte, na šljemu... Vidim da je petokraka, to čovjek se štitio. Da, čovjek je kao što vidite, pokušao je, koliko je stigao, skinuo je tu petokraku, koliko je mogao. Tu vidite, s jedne strane piše HOS, s druge strane piše HSP i tu je njegov nadimak Grof. Tu su sve... Dajte da vidimo ovu drugu stranu gdje piše HOS. Znam da će to Cvitanu i još mnogima, naročito Pupovcu, smetati. Okrenite HOS. Evo Milorade piše HOS, tako da se ne vidi petokraka. E, tako. Znači, a ovo drugo, ova imena gore, šta je to? Ovo su sve imena iz njegovog voda, znači grofovog voda, znači njegovih suboraca koji su bili zajedno s njim na položajima, znači koji su se potpisali. Ne? Da. I vi ste dakle to dobili od četnika koji ga je ubio? Pa dobili baš i ne, ali da, dobili. Kupili? Da. Strašno. Država, naravno, nije zainteresirana za takve stvari. Ne, ja je ovom prilikom, kao što smo se prije dogovorili, ja ću ostaviti ovo u vašoj redakciji i... Evo, ja ću zamoliti Markuša ili neke druge HOS-ovce, suborce od Grofa da poklone roditeljima. Roditelji da imaju bar nekakvu uspomenu na čovjeka. Ne. Za kraj, gospođo Gregurić, što će biti sa Kajkićem? Je li ta stvar gotova? Je li vama to poznato? Što će se događati? Definitivno, dakle, gospodin Kajkić ima podršku koordinacije, osobito udruge Zagrebačkih dragovoljaca branitelja Vukovara. Ono što želimo poručiti također gospodinu Plenkoviću, a to je da tražimo ostavku gospodina Cvitana ili razrješenje ili kako god to nazvao, jer preko ovakvog skandala se ne može i ne smije prijeći. Kostima naših najmilijih nitko nema pravo se poigravati. S druge strane, također, evo sad javno kažem, da ću nakon ove emisije sve braniteljske udruge izvijestiti ovim saznanjima današnjim koje smo imali i tražiti hitan sastanak. Gospodine Žepina, u kojoj mjeri će istraga Ovčare, jer ljudi još traže nestale, još se traže grobnice, još se traže stvarni krivci, nalogodavci,
U kojoj mjeri će istraga biti ugrožena ukoliko Cvitan uspije maknuti Nikolu Kajkića sa slučaja? Opet vam ponavljam, ono što sam i prije rekao, micanje Nikole Kajkića sa ovoga slučaja je gašenje slučaja Ovčara. Imaćemo, doći će neka, ali ne bih htio da me kolege krivo shvate da ja podcjenjujem nekoga. Nego jednostavno, u ovom trenutku, da neko se ušalta, koliko vam rečeno, uz samoga Nikolu u cijeli slučaj moguće, ali da preuzme neko slučaj, nemoguće. Ali ne samo slučaj Ovčara, nego bilo koji kompleksniji slučaj. Da ne govorimo Vele Promet i drugi koji slijede. To jednostavno ne ide. Međutim, ja ne želim vjerovati u tu cijelu priču da će gospodin Nikola Kajkić biti maknut sa ovoga slučaja. Je li moguće da počinitelj, evo da ne probijemo termin, kratko mi odgovorite, da počinitelji koji su u Hrvatskoj pobjegnu i da ne budu uhićeni zbog recimo inzistiranja Dinka Cvitana da se prvo ide na iskapanja, a tek potom na uhićenja? Jel se to opet daje prilika nekakvim Jugoslavenima da zbrišu? Taktika i metodologija policijskih radnji, istražnih radnji, to se uči u srednjoj policijskoj školi. A Dinko Cvitan kao državni odvjetnik bi itekako trebao znati koja kronologiju, odnosno protokole po kojima se postupa. Opet ponavljam, ja o istrazi u ovom trenutku ne znam, niti znam u kojoj fazi ništa, niti smijem znati. Međutim, znam o svim saznanjima jer smo zajedno radili, znači ne samo Nikola ja, nego nas jedna grupica ljudi koja je učestvovala u ovoj cijeloj priči. Ali sam siguran, sa tim saznanjima koje smo dobili i sa tim, evo sad u vašem prilogu sam vidio koliko je opće ljudi ispitano, nekakvih skoro 300 ljudi, gotovo sam siguran da smo onaj mali koračić do kraja. Sad ću reći kao čovjek, ne kao bivši policijski službenik, ne kao neko ko želi da neko bude kažnjen. Pa sama činjenica, ovo što ste rekli, da ih pobjegnu, ali dobit ćemo, zločin će dobiti ime i prezime. On je dobio svoje ime i prezime. A najmiliji će napokon moći pokopati kosti svojih najmilijih. Gospodo i gospodine i damo, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala vam. Hvala vama. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Čini mi se da je uskoro Sveti Alojzije Stepinac rekao: Bog ne trpi one koji šute, a predodređeni su za borbu. Tako bih ja apelirao na razne političke krugove da me ne nazivaju kao danas i da me ne mole da šutim o ovakvim stvarima, jer šutit neću. Možete me zaustaviti samo na jedan način. Dakle, možete mi postaviti bombu ispod auta, možete mi sprašiti snajperski metak, ali oko Ovčare i žrtava Ovčare trgovine nema. Zato će u srijedu gost Bujice biti gospodin Vilim Karlović i mi ovu priču nastavljamo. Hrvatice i Hrvati, doviđenja.